Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić i gledate Vijesti mreže TV. S početkom 2020. Sisak će dobiti Centar kreativne industrije, kreativni inkubator Sisak. Biće smješten u prostoru današnje zgrade političkih stranaka gdje je i održana početna konferencija projekta. Vrijednost projekta Centra kreativne industrije je 12,3 milijuna kuna. Grad u Sisku je za izgradnju tog inkubatora kreativne industrije odobreno više od 9,2 milijuna kuna bespovratnih sredstava iz Europskog fonda za regionalni razvoj i to za prenamjenu prostora u centru grada u kojem su do sada svoje prostorije imale političke stranke. Sa ovime se od 2014. cifra sredstava povučenih iz EU fondova popela na 62 milijuna kuna. Trenutno su projekti u vrijednosti 57 milijuna kuna u tijeku. Drago mi je da je i resorno ministarstvo i SAFU prepoznao značaj Centra kreativnih industrija za Hrvatsku, za Sisačko-moslavačku županiju, a nama je iznimno važno za Sisak. Postoji određeni kapaciteti koji već rade na području kreativnih industrija. Želimo takve kapacitete unaprijediti, želimo kroz opremanje 12 modula za startup poduzetnike sa područja kreativne industrije povećati broj takvih tvrtki i naravno zaposlenost na području grada Siska. Projektom se stavlja naglasak na razvoj kreativnog sektora kao pokretača cjelokupne ekonomije. To je jedan od brže rastućih sektora s potencijalom otvaranja novih radnih mjesta i stvaranja nove dodane vrijednosti. Velike sile koje razmišljaju i promišljaju u stvari Europu i sve europske zemlje koje su se friško priključile u Europsku uniju vide Hrvatsku kao zemlju kreativnih kulturnih industrija. Dakle, Kina koja ima određene i vizije i potencijale, nas vidi kao moćnu kreativnu kulturnu zemlju i iznimno je važno u stvari početi promišljati to, razvijati, stvarati i njegovati potencijale koji jesu. Partneri u ovom projektu su Sisačko-moslavačka županija, Tehnička škola Sisak i Metalurški fakultet u Sisku. Kada se ovaj projekt završi, a predviđeni kraj je 2020. godine, svi koji će željeti biti poduzetnici i baviti se kreativnim industrijama, vrata Siska su im širom otvorena i imat će sve moguće pogodnosti i optimalne uvjete da se time bave. Vjerujem da se mnogo gradova u Hrvatskoj bi se željelo sa time podičiti, ali evo, mi ćemo moći, zahvaljujući sredstvima Europske unije. Kroz projekt će biti obnovljeno 950 četvornih metara objekta, u kojem je predviđeno uređenje 12 funkcionalno prostornih jedinica za smještaj startup poduzetnika, 3 laboratorija za multimedijalnu produkciju te jedan co-working prostor. Općina Križ pokrenut će postupak za izmjene prostornog plana uređenja općine, za što je svoju suglasnost dalo i općinsko vijeće na ovotjednoj sjednici. Vijećnici su raspravljali i o nizu izvješća koja su se odnosila na realizaciju raznih programa u prošloj godini. Općina Križ pokreće 6. izmjene i dopune prostornog plana uređenja općine, suglasilo se tamošnje vijeće. Nekoliko je razloga zašto se ide u izmjene prostornog plana uređenja. Ove 6. izmjene plana izrađuju se zbog proširenja građevinskog područja na katastarskoj čestici 177 i 178 katastarske općine Hrastilnica. Izmjene članka 8 odredbi za provođenje plana u dijelu kojim se površina građevina gospodarske namjene ograničava na 500 kvadrata, te drugih zahtjeva koji će biti iskazani u tijeku javne rasprave. Građani će tako tijekom trajanja javne rasprave moći podnijeti i svoje zahtjeve za potrebnim izmjenama u prostornom planu uređenja općine. Recimo kako je načelnik Marko Magdić vijeću podnio izvješće o svom radu u drugoj polovini prošle godine, a kao što uvijek čini na početku vijeća, izvijestio je i o aktivnostima koje je imao između dviju sjednica. Tom prigodom je rekao da Križ nije prošao s projektom vrtića na mjeri 741. Od 102 projekta koje će se financirati iz mjere 741, općina Križ nažalost tek je na 250. mjestu od 464 prijavljena projekta. Magdić je dodao kako ih to neće obeshrabriti u izvođenju projekta novog vrtića, kao ni u prijavama na druge europske projekte, no dodao je kako su ostvareni kontakti s potencijalnim novim investitorom. Španjolska tvrtka s predstavnicima Hrvatske gospodarske komore posjetila je Križ, te smo razgovarali o mogućnosti
ostvarenja njihovog poslovnog plana u našoj općini, kao i pogodnostima i pomoći kojim općina Križ može ponuditi ukoliko se odluče na našem području graditi svoj objekat. Načelnik je izvijestio i kako se traže tri radnika za ručni iskop zemlje na arheološkom nalazištu Sipćina u Okešincu, i to u razdoblju od 2. svibnja do otprilike 15. lipnja. Zainteresirani se mogu javiti u općinu. Zakon o financiranju jedinica lokalne i područne samouprave na snazi je već gotovo 4 mjeseca. Stavka je to koja popravlja ukupnu financijsku priču, poručuju čelnici općine Veliki Grđevac, zadovoljni što dodatnim sredstvima mogu odraditi više od planiranog. Kao i brojne druge općine i gradovi, tako je i općina Veliki Grđevac zadovoljna provođenjem Zakona o financiranju jedinica lokalne i područne samouprave. Dodatna sredstva u proračunu su dobro došla, govore čelnici te općine, inače jedna od najrazvijenijih u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji. Svaka pohvala za to. To je jedna sitna stvar zapravo koja popravlja, znači, ukupnu financijsku priču jedinice lokalne samouprave, koje dobivaju sve više zadaća koje moraju odraditi. E sad, da li je to dovoljno? Nije. Znači, to je jedna sitnica koja pomaže samo u funkcioniranju jedinice lokalne samouprave, jer u Hrvatskoj jedinice lokalne samouprave zapravo rade sve. Ne mogu ta sredstva bitno pomoći općinama, poručuje načelnik Daotanac i dodao kako u ovoj priči oni bogatiji dobivaju više. Mi dobivamo više u postotku, ali naš postotak je mali. Znači, mi dobijemo, 30% više sredstava. Ali tih 30% više sredstava je, 1 milijun kuna. Dok recimo neki gradovi, oni dobe 10% samo, oni dobe manje u postotku, međutim radi se o 10, 15, 20 milijuna kuna, tako da su, evo, oni u prednosti. Prema riječima načelnika općine Veliki Grđevac, manje jedinice lokalne samouprave moraju zadržati stanovništvo na ruralnom prostoru i pokretati gospodarstvo, a kako bi uspjelo u tome, potrebno im je i više sredstava. Kutinske osnovne škole Stjepana Kefelje, Mate Lovraka i Banova Jaruga te dječji vrtić Neven za otprilike 18 mjeseci trebali bi biti energetski obnovljeni. Riječ je o investiciji vrijednoj oko 15 milijuna kuna. Od tog iznosa 5 milijuna kuna bit će sredstva grada Kutine, dok ostatak uglavnom čine europska sredstva. U Kutini je sve spremno za daljnju energetsku obnovu gradske škole i vrtića. Nakon takve obnove osnovne škole Vladimira Vidrića u Njuče i ostale kutinske škole te vrtić Neven. Za te više milijunske radove potpisani su i ugovori. Moramo biti svjesni da smo mi evo prvi krenuli, da smo prvi koji potpisujemo ugovore sa našim izvođačima radova. Osnovna škola Banova Jaruga, vrijednost ovih danas ugovorenih poslova je 1,68 milijuna kuna. Dječji vrtić Neven 1,66 milijuna kuna, osnovna škola Stjepan Kefelja 7,1 milijuna kuna, bliže u biti 7,2 milijuna kuna, osnovna škola Mate Lovrak zapadna zgrada 2,5 milijuna kuna, osnovna škola Mate Lovrak istočna zgrada 1 milijun kuna, i to je ukupno sa PDV-om, znači 14 milijuna kuna. Na to još idu troškovi nadzora i svi ostali troškovi. Gradonačelnik je dodao kako je sufinanciranje tih investicija od strane europskih fondova 7 milijuna kuna, dok će ih Ministarstvo regionalnog razvoja pomoći s 3 milijuna kuna. Vlastita sredstva grada u tim će investicijama iznositi 5 milijuna kuna. Ovi 5 milijuna kuna, moramo reći da će biti sredstva kredita kojeg su se zadužile osnovne škole i dječji vrtići. Rate tih kredita otplaćivat će se od energetske uštede, znači, koje će uslijediti kada napravimo poslove kroz energetske, jasno, kroz manji utrošak energije. Vrlo skorim početkom radova zadovoljni su i ravnatelji ustanova koje će se obnavljati. Kao ravnatelj osnovne škole Stjepan Kefelja mogu samo reći konačno. Prošlo je evo gotovo 2 godine od pripreme projektne dokumentacije do potpisivanja ugovora o početku gradnje, i ja kao ravnatelj, učitelji, djeca nestrpljivo čekamo da vidimo našu školu u jednom novom svjetlu, temeljito obnovljeno. S obzirom da će se dio radova morati obavljati i za vrijeme trajanja nastave, svi su poručili kako će biti manjih prilagodbi, kako bi se i radovi i nastava mogli nesmetano odvijati. Sve treba biti gotovo u roku od 18 mjeseci. Hitna obustava radova, otvaranje široke javne rasprave te izmjena projekta koja bi uključivala zaštitu zdravog biljnog fonda i prostora oko paviljona
Zahtjevi su koje su gradu Zagrebu, Gradskoj skupštini i Ministarstvu kulture uputili članovi inicijative Vratite Magnoliju. Kako ističu u inicijativi, građanima i struci je dosta devastacije i nepromišljenog upravljanja javnim prostorom, a upravo je takav odnos vidljiv u provedbi javnosti nikada predstavljenog projekta Pješački centar izvrsnosti. Vođeni načelom javni prostor je javni interes, nekoliko udruga civilnog društva pokrenulo je inicijativu Vratite Magnoliju. Akciju simboličnog naziva koja bi, nadaju se u inicijativi, trebala zaustaviti neodgovoran odnos grada Zagreba prema javnom prostoru. Povod ovome što nam je dosta, građanima Zagreba je dosta devastacije grada, dosta nam je suludog kvazi upravljanja i uređivanja javnim gradskim prostorom u gradu Zagrebu. Članovi inicijative jedinstveni su u jednom stavu. Grad zaobilazi procedure i izbjegava savjetovanje s građanima oko uređenja javnog prostora i zbog toga treba hitno zaustaviti radove na trgu žrtava fašizma. Radove čiji je simbol postalo iščupano stablo magnolije. Ovaj projekt se jednostavno krenuo je u izvedbu na potpuno netransparentan način, diskrecijskom odlukom, zaključkom gradonačelnika o početku ulaganja gradskih sredstava u idejni projekt javnosti nepoznate arhitektice i njezine firme. U protivljenju građana radovima na trgu žrtava fašizma gradonačelnik ne vidi ništa sporno. Kao i uvijek kad je riječ o suprotnom mišljenju od njegovog, na djelu je demokracija. Tri put će biti ljepši i tri put će biti više magnolija, dva put više magnolija i dva put svih drveća koji su na džamiji. Toliko mogu samo reći. I da građani mirno spavaju. A ja ću osobno posaditi prvu magnoliju. Kada bude hortikultura i krajobraz se uređivao. Za 6 mjeseci. Radovi se provode u sklopu projekta Pješački centar izvrsnosti, koji nikada nije detaljno predstavljen javnosti i u čiju se provedbu krenulo u tajnosti, bez uključivanja struke i javnosti, poručuju iz inicijative. U drugoj fazi projekta radovi će se proširiti na ulicu Franje Račkog, gdje će za potrebe izgradnje biciklističke staze biti uklonjen 20 metara dug drvored lipa. Srednja škola Ban Josip Jelačić iz Zaprešića ove školske godine u sklopu Erasmus Plus programa provodi projekt Nastava 21. stoljeća, kojim je cilj uvesti inovativne metode i digitalne alate u nastavu. Na tribini Povijest za budućnost maturanti su premijerno prikazali film 100 godina od početka Velikog rata, koji je u potpunosti učenički uradak nastao na nastavi povijesti. U Hrvatskoj je već nekoliko godina jedna od glavnih tema kurikularna reforma obrazovanja na koju se lome mnoga koplja. U srednjoj školi Ban Josip Jelačić u Zaprešiću i bez te reforme uvode inovativne metode u obrazovanje. Naša škola je prošle godine dobila odobren prvi Erasmus Plus projekt Ključna aktivnost 1, nastava 21. stoljeća u kojoj smo naglasak stavili na inovativne metode i digitalne alate u nastavi. Mi jesmo zaista proputovali po Europi sva što je naučili, danas to pokušavamo što više inkomponirati u svoj svakidašnji rad. Učenici nisu baš s oduševljenjem prihvatili te nove mogućnosti, ali nakon početnog manjka interesa na kraju su napravili sjajan filmić iz povijesti. Na prvi spomen jest bilo malo kako ćemo mi to, možda nećemo znati, međutim uz ohrabrivanje i podršku oni su to napravili odlično. Čini mi se da je to jedan od načina kako mi možemo ove digitalne metode koje njima jesu prirođene, s kojima oni odrastaju i provode s njima puno vremena, zapravo mi možemo krenuti u svoju korist, ne da oni koriste te digitalne metode kao konzumenti, nego kao kreatori. Prvo predstavljanje filma javnosti održano je u Gradskoj knjižnici u Zaprešiću, gdje su učenici odgovarali na pitanja o svojem radu na tom filmu. Film je nastao zbog da bismo obilježili događaj, odnosno 100 godina od završetka Prvog svjetskog rata, i zapravo je sastavljen od kratkih učeničkih video uradaka koji se tiču tema Velikog rata, no ne samo onih koji se tiču ratovanja, nego cilj nam je bio prikazati cjelokupnu društvenu sliku onoga doba. Kako bi ovaj filmski uradak podigli na jednu novu razinu, učenici su ga preveli na engleski jezik te time omogućili njegovo gledanje i u drugim zemljama. Slijedi pregled kratkih vijesti. Mještani općine Berek morat će početi razvrstavati svoj kućni otpad. Komunalni otpad, plastiku i papir. Odluka će se početi primjenjivati najkasnije do listopada ove godine, a treba reći kako su za sve one koji se ogluše na odluku propisane kazne. Prema pojašnjenju objavljenom na web stranicama općine Berek,
Ako se utvrdi da netko nije razvrstao otpad, na teren će izaći ovlaštena osoba, utvrditi stanje te osobu prvi put upozoriti, ako sljedećeg prekršaja kazniti. Broj odvoza otpada još nije točno utvrđen, a kada se krene s primjenom ove odluke, broj će se prilagoditi potrebama građana. Govoreći o cijeni, načelnik općine Berek Mato Tonković je rekao kako bi oni koji imaju malo otpada trebali plaćati manje. Projekt poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Petrinja trenutno je, u odnosu na ugovorene radove, realiziran u iznosu od 213 milijuna kuna, odnosno 52% od ukupnog iznosa izvedenih radova. Očekuje se od sljedećeg tjedna nakon Uskrsa intenzivniji nastavak na svim započetim aktivnostima koje su tijekom zime ili zbog zimske službe ili zbog otežanih vremenskih uvjeta, kao i zbog visoke vode na nekim dionicama, bile usporene. Podsjetimo kako su radovi na ovom projektu pokrenuti sredinom 2016. Inače, projekt poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Petrinja vrijedan je gotovo 345 milijuna kuna bez PDV-a. Europska unija ga sufinancira sa 71%, odnosno s gotovo 245 milijuna kuna. Kao što je najavljeno, počela je obnova Čazmanskih ulica. Prva je na red došla ulica Milana Novačića, u kojoj će se zamijeniti postojeća komunalna infrastruktura, a napravit će se i novi rubnjaci i nogostup. Radovi će se u toj ulici financirati po ustaljenoj praksi dobre suradnje grada Čazme i Hrvatskih cesta. Grad iz proračuna financira izradu projektne dokumentacije, a Hrvatske ceste obnovu. Kako poručuju iz grada Čazme, za ovu godinu u planu je i potpuna obnova ulice Alojza Volinca, a ako se na vrijeme dobije građevinska dozvola, počeće i uređenje ulice Svetog Andrije. Počela je sadnja stabala u Zagrebačkoj Branimirovoj ulici, na dijelu od križanja s ulicom Crvenog križa do križanja s ulicom Zavrtnica. Drveća se sadu u sprugu, a prvo stablo simbolično je zasadio i prvi čovjek grada Zagreba. Poručio bi onima koji prosvjeduju da uništavamo drveće ili tako dalje. Kada budu posadili drveća koliko ja i sa sugrađanima, onda ću im vjerovati. U protivnom, demokracija ima pravo svak da, na svoj pravo na izražavanje. To je abeceda demokracije i drago mi je. Dok oni prosvjeduju, mi ćemo raditi. Kao što smo jutros ovdje, će djelatnici Zrinjevca posaditi 80 piramidalnih hrastova, lužnjaka, koji će krasiti Branimirovu produženu od Držićeve do Zavrtnice. U Ivanić-Gradu je održana premijera dokumentarnog filma Čudesna šuma žutica između dvije poplave autora Zorana Ožeckog. Široj publici na vizualno atraktivan i edukativan način predstavljen je jedinstven ekološki sustav velike biološke raznolikosti. Šuma žutica dio je Europske ekološke mreže i druga najveća nizinska poplavna šuma, ujedno i retencija koja od poplava štiti gradove Zagreb i Sisak i brojna druga mjesta. O važnosti tog ekološkog sustava govori dokumentarni film Čudesna šuma žutica između dvije poplave, sufinanciran sredstvima Zagrebačke županije i Ivanić grada. Kroz snimanje ovoga filma i cijele ove priče na neki način pomažemo ekologiju, pomažemo nekakva saznanja o prirodnim vrijednostima našega kraja. A naravno da se nadamo da će se iz svega toga stvoriti jedna dobra turistička priča i priča koja će i pozicionirati grad Ivanić grad kao jedan grad koji ima evo specifičnu močvarnu šumu koja je preljepa, a kroz ovaj film će se evo i građani i ljudi moći upoznati sa tom šumom. Film prati šumu kroz 4-godišnja doba, a autor filma Zoran Ožecki je čak 4 godine snimao sve kadrove kako bi prikazao manje poznate zanimljivosti i prirodne ljepote. Ideja je potekla od moje zapravo impresije, moje zaljubljenosti u šumu i želje da kao fotograf, kao videograf te neke nepoznate detalje o šumi približim širem gledateljstvu. Svi znamo da u šumi postoji zec, lisica i tako dalje. Međutim, ja sam htio jedan nepoznati svijet onih malih ranjivih skupina, uključujući vodozemce i mazove, kukce i neke vrste ptica i biljnih vrsta, približiti ljudima. I ja vjerujem da više od pola vrsta koje su prikazane u ovom dokumentarnom filmu, u filmu do sad neki ljudi će možda po prvi put vidjeti.
Šuma Žutica prirodna je vrijednost velike biološke raznolikosti koja još jednom pokazuje da Zagrebačku županiju s pravom zovemo zelenim prstenom grada Zagreba. Na razini Republike Hrvatske to je druga šuma po veličini, nizinska poplavna šuma, prirodna je retencija što je izuzetno važno, velika je biološka raznolikost, a i sa svake godine sa istraživanjima otkrijemo nešto novo. Šuma Žutica močvarna je šuma koja je dio nacionalne ekološke mreže, odnosno europske ekološke mreže, a dokumentarnim filmom šira javnost i turisti dodatno će se upoznati s njenim ljepotama i bioraznolikosti. Uz premijeru filma otvorena je i popratna izložba fotografija s temom Šume Žutice. U susretu Uskrsu gradonačelnik Zagreba obišao je dom za starije osobe Park te uručio prigodne poklone korisnicima doma. Prigodnim pjesmama umirovljenici su dočekali zagrebačkog gradonačelnika koji im je uoči Uskrsa podijelio poklone. Svake godine u susret uskršnjih blagdana u velikom tjednu mi obiđemo sve naše umirovljenike u gradu Zagrebu i podijelimo jedne simbolične darove. Ove godine smo uzeli 4000 tih darova, poklona, poklončeka koji imaju higijenski karakter. Da imaju ljepše frizure, da ljepše mirišiju i da se bolje osjećaju. Uručeno je 4000 poklona, a posljednji u nizu od 11 domova je dom za starije osobe Park, u kojemu srdačno osoblje brine za 175 korisnika. U početku je ono svakome teško dok se ne privikne, jer je to velika promjena u životu. Treba se priviknuti, ali treba uvijek gledati ono što je dobro i najbolje. Osoblje je vrlo, vrlo, vrlo dobro i uslužno. I sve vam hoće što god pitate, pomoći napraviti. Dom je u proteklom razdoblju doživio i neke preinake kako bi korisnicima život bio još ugodniji. Bila je energetska obnova koja je obuhvatila vrlo sveobuhvatne radove od krova, od fasade, izmjene prozora, kotlovnice, termoregulatora i solarnih kolektora. Zaželjevši im dobro zdravlje, mir i blagostanje, gradonačelnik je istaknuo da je naša najstarija i najmudrija generacija ugradila svoj život u ovaj grad i da zaslužuju našu pažnju i zahvalnost. Međunarodna izložba vina Čazmanski vinokap i ove godine opravdala visoku reputaciju. Od 181 pristiglog uzorka njih 3 su osvojila visoka zlata, a dodijeljeno je i 41 zlato te čak 73 srebrna priznanja. Koliko je međunarodna izložba vina Čazmanski vinokap cijenjena među hrvatskim i inozemnim vinarima i vinogradarima, govori i broj pristiglih uzoraka na ocjenjivanje. Njih 181, odnosno 50-ak više nego na prošlogodišnjoj manifestaciji, redom su oduševljivali ocjenjivače, pa su tako dodijeljena 3 visoka zlata, 41 zlato i 73 srebra. Šampionom izložbe proglašen je Zlatko Sonenshein iz Koprivnice s vinom Sauvignon Ledena berba. Svi ocjenjivači su sa liste povjerenstva Ministarstva poljoprivrede, dakle ljudi iz struke sa znanjem i iskustvom, inače uključeni dakle u organoleptički pregled vina i kod stavljanja vina u promet. Više od 60% pristiglih uzoraka može se proglasiti vrhunskim vinom. Rezultat je to dobre prošle vinogradarske godine, dodao je Furmek. Prošla godina je malo specifična jer moramo uzeti u obzir da su dvije godine prije toga vinogradari trpjeli znatne štete od mraza, pa evo posljedica je upravo i bio manji broj uzoraka i nešto manja kvaliteta, ali evo upravo je izgleda i ove godine rezultat u broju i kvaliteti posljedica opet tih godina, tako da evo ove godine smo zaprimili i taj veći broj uzoraka, a evo i kvaliteta samih vina je bitno viša. Veliko finale međunarodne izložbe vina Čazmanski vinokap bit će 7. travnja, kada će se na Čazmanskom gradskom trgu u sklopu supermaratona od Kaptola do Kaptola održati izložba i degustacija vina. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodnu večer.